Pozdravljam vas, ja sam Marko Tomaš. Trenutačno sam u Zagrebu, u svom dnevnom boravku i uskoro svi će. Došlo je do tog trenutka iz razloga što sam htio i dao sve od sebe proteklih par sati da sudjelujem u jednoj gotovo televizijskoj prevari i pokušavao sam, dao sam sve od sebe zapravo, da stvorim savršene uvjete za snimku savršenog kvaliteta. Nisam uspio, naravno, i ovo što sam dobio bilo bi zanimljivo kad biste vidjeli konstrukcije kakve sam napravio po stanu. Od lampi ne bih li dobio nekakvo adekvatno svjetlo u kojem snimak neće biti mutan i u kojem će svjetlo biti savršeno, čak sam nešto kao i googlao kako bi to trebalo postaviti. No, ovaj video snimamo iz razloga što zbog svega što se događa na svijetu proteklih nekoliko mjeseci nisam mogao doći u Beograd i nisam mogao nastupiti izravno pred vama. I s obzirom na to o čemu ja pišem skoro cijeli život, o čemu se trudim govoriti i javno i privatno i zbog čega i živim kako živim. Suštinska stvar u svemu tome jeste pokušaj da se živi pošteno. Kad kažem da se živi i odživi pošteno, mislim na to da se bude u potpunosti iskren prema ljudima s kojima se komunicira. Tako da sam odustao od stvaranja savršenih uvjeta, a ja vjerujem da će mi producentica programa i redatelj koji će složiti priču i staviti u kontekst materijale koje će dobiti od mene i mojih koleginica i kolega, nadam se da mi neće zamjeriti. Evo, ja im se ispričavam, iako i oni sad vjerojatno shvataju da nema potrebe da im se ispričavam, kao što nema potrebe da se ispričavam i vama. Dok sam pripremao snimanje videa, kako bi sve išlo onako, kako se kaže, glatko i po PS-u, ja sam zapisao nekakav uvodni tekst pjesme. Onda će vam biti jasno i zašto nisam stvorio savršene studijske uvjete za snimanje ovog videa. Evo, trudit ću se barem da se ne pomjeram toliko, ako ništa, zbog ujednačenog zvuka, jer obzirom da je skoro svanulo, ja sam popušio toliko cigareta da mi je glas pred pucanjem. Voleo bih tako da ova snimka do vas koji je gledate i prije svega slušate možda dođe noću, pa će, ako ništa drugo, kad već druge tehničke stvari nisu uklopljene i ne, vjerojatno ne zadovoljavaju profesionalne tehničke standarde, da barem moj glas bude ujednačen, a prijavi vam sigurno da ga čujete negdje u noći, kao nekakav već raštimani jazz orkestar koji pokušava da odsvira neku numeru koja liči na Fajrond. Isto tako kao što bi u kafani pred svitanje bio izbatinan i izbačen iz lokala zbog toga što ih gnjavim sa ne znam ni ja čim, recimo lošim jazzom ili jeftinom filozofijom ili pak groznom narodnjačkom glazbom. Ja koristim evo činjenicu da me ne možete ničim gađati, da me ne možete psovati, u stvari možete, ali ja vas ne mogu čuti, tako da me nije briga. Iako ne me bilo briga ni da vas čujem, samo bi vam odgovorio, onda bi to bila neugodna situacija i zato je bolje da i sada ušutim i da se držim zapravo onoga što sam zapisao i kao uvod
u pjesme koje ću vam čitati. Usput ću tu i tamo piti vode, palit ću cigarete, sve će biti kao što inače jeste u mom životu. Dakle, ide ovako. Ljude često zanimaju detalji koji imaju najmanje veze s umjetničkim zanatom osobe za koju se interesiraju. Zato sam odlučio da neću nikakav teatralan i pretenciozan kontekst u ovom videu. Između ostalog, zato se pred vama pojavljujem u kontekstu u kojem živim. Soba u kojoj sjedim je dnevni boravak stana u kojemu živim posljednjih godinu i kusur dana. Ujedno je ova soba i moj radni prostor, moj spisateljski ured. Uvijek radim noću, pa sam odlučio i po cijenu kvaliteta snimka ovaj video snimiti noću dok moja žena spava u susjednoj prostoriji. Eto, ovo je moje prirodno okruženje, kontekst u kojem ću vam pročitati nekolicinu pjesama iz moje nove zbirke. Ne može biti privatniji, ne može jednostavno biti autobiografski nego što jeste. Moje pjesme su oduvijek prilično dobrim dijelom naslonjene na autobiografiju, odnosno na moju biografiju i na detalje iz mog života. A ova nova zbirka koju pripremam za naredno proljeće, ne možda, nego je vjerojatno najosobnije štivo koje sam u životu napisao. To nipošto ne znači da je trebate jednog dana čitati samo zato što vas interesira moje, da tako narodski kažem, prljavo rublje. Da pače, zanemarite autora u procesu čitanja. Evo vam ovdje iza mene moje autobiografsko fizičko okruženje. Jasno vam je da ono nije bitno za pjesme koje ću vam pročitati, osim što jeste, naravno. Ha, sad sam ispod duhovi. Turgenjev je, recimo, ispred sebe imao velika imanja i šume, pa su njegovi likovi šetali kroz taj krajolik, a ja eto pišem i razmišljam o ovoj sobi i iz ove sobe, pa nje u mojim pjesmama ima koliko hoćete. Ona je moja Turgenjevljeva šuma. Zbirka će se zvati Skratimo priču za glavu, što se u prijevodu na engleski može izraziti, recimo, kolokvijalnim izrazom cut the crap. Sad ću učiniti upravo to. Pjesme o tome kako je glupo što toliko energije trošimo na tuđe mišljenje o nama samima. Nema se vremena, barem ga ja ne želim trošiti na to. Bolje je da smo iskreni prema sebi, pa onda i prema drugim ljudima, pogotovo prema onima za koje tvrdimo da ih volimo i koji su zbog toga što su slabi na nas najčešće predmet naših muljaža, naše gordosti i uopće plitkosti koja je glavna odlika većine međuljudskih odnosa, a svijet možemo učiniti boljim jedino ako naše najintimnije odnose učinimo boljima, ako u njih istinski uložimo najbolje od sebe i za one koji su nam svakodnevica budemo onakvi kakvi bismo voljeli biti očima svijeta. Mukotrpan je to proces, ali teško da poštenije možemo živjeti vrijeme koje nam je poklonjeno na ovom planetu. Dakle, skratimo priču za glavu. Ovo je na neki način moja mala osobna revolucija. Biti iskren prema sebi, biti pošten i iskren prema drugima. U kakvom svijetu živimo, mislimo, radimo. Vjerujem da nema bolje postavke za početak revolucije. Krenimo sa pospremanjem vlastitih srca, vlastitih misli, vlastitih privatnih odnosa, pa onda možemo krenuti stvarati i nekakve društvene odnose i miješati se u, da tako kažem,
politički kontekst. Znači, za naredno proleće pripremam zbirku koja će se zvati Skratimo priču za glavu. Prva pjesma koju ću vam pročitati zove se Noćas nitko ne zove. Prije nje, naravno, povuću par dimova i napiću se malo vode. I neću više improvizirati nikakav govor. Čuli ste uvod koji sam imao reći. Ispada da sam ipak pretenciozan sa tim što sam radio, iako sam se zapravo trudio da ne budem pretenciozan. Moje autobiografsko okruženje je naravno iza police sa knjigama, portret Leonarda Koena iza mog desnog ramena koji sam dobio na poklon u Beogradu od jedne djevojke koja je olovkom nacrtala Leonarda Koena i hvala joj, ovim putima se želim zahvaliti, evo prigode da vidi, da se uvjeri da nisam izgubio crtež. Crtež je prvo uspio doputovati do Mostara, pa iz Mostara za evo, Zagreb. I dao sam ga uokviriti kod mog prijatelja Bebe. I sada taj crtež Leonarda Koena krasi moje autobiografsko okruženje. Osim toga, jedna knjiga koju okrenuta prema vama licem, koju malo ljudi, vjerujem, na ovim prostorima ima. Ja sam je dobio od moje prijateljice Ane, koja radi u njujorškoj momi. Radi se o projektu njujorške mome, Tovarskom kritu Utopija, se zove knjiga o socijalističkoj literaturi. Iza mog ljevog ramena se, ja mislim, nazire dijelić naslovnice, jeste, da, ovo rozo, slikovnice, sa onim lutkama koje možete izrezati pa ih onda oblačiti od reality showa RuPaul's Drag Race, a iznad toga ovo mutna crno-bijela fotografija s nekom crvenom flekom po sredini jeste Marina Abramović i pored toga je moj roman, odnosno naslovnica romana Nemoj me buditi, koji je izvrsno ilustrirao veliki, veliki strip crtač, splitski strip crtač, negdašnji ilustrator Feral Tribunu, danas radi za Zagrebačke novosti, Alen Ćurin, i njemu hvala ovim putem, što je napravio tako predivnu naslovnicu. E da, ima tu sad gore, evo ga, kao Black Lives Matters, to su dvije figurice iz Dominikanske republike koje su prošle godine Maja i ja dobili na poklon od mog brata, prijatelja Mehmeda Begića, Meše i njegove supruge Blanke, koji isto tako pozdravljam, evo improviziram čak i želje i pozdrave, drugarica Petohraka. I neću vam sad dalje nabrajati što vidite iza mojih leđa, a eto, vidite, eto ovako gore, gore iznad je, da, singlica London Calling od The Clash-a, pozdravljam mog druga Ilhana Hajdarpašića, koji živi u Štokholmu i koji mi je poklonio tu singlicu. Ja ću se vratiti pjesmama, ovo sad samo razvlačim kako bih još malo meditirao moju prijateljicu Anu Rodić, koja je producentica cijelog ovog projekta. Još jednom ponavljam, žao mi je da nisam sa svima vama uživo i nadam se da će biti prigode što prije da to učinimo. A ja ću se vratiti poeziji, zbirka koja će izaći naredno proljeće, Skratimo priču za glavu. Jedna od pjesama koja će se naći u njoj zove se Noćas nitko ne zove.
dođi s licem koje je nosilo svjetlost, dođi prije nego postanem alkoholičar, dođi jer pripremam nove laži, dođi da vidiš kako sam se promijenio, dođi, kažem ti s licem koje sam poznavao, dođi jer još uvijek kujem planove od kojih je lako odustati, imam nove podvale i zablude. U posljednje vrijeme čitao sam sve te knjige, ljudi koje sam nekada znao, užasno ti sjede u neotplaćenim stanovima i krive jedni druge za odlaganje života, ali više se ne zaljubljuju. Dođi, jer to je sve što ću ikada očekivati. Želim te voljeti i napustiti prije nego me prezreš u svima koje još stigneš ljubiti. Dođi da vidiš kako se uvijek ostaje isto, kako pijem i plešem s nepoznatim ljudima. Otići ću dok ti to još bude važno i treba sačuvati sve to s ljubavi, a takve stvari možemo jedino sami. Bila je to pjesma malo zapinjanja, Noće se nitko ne zove. Sljedeća pjesma koju ću pročitati također će se naći u toj novoj zbirci, čak će biti u istom ciklusu kao i prethodna pjesma, zove se Najplavlje oči. Zamišljam kako putuješ kroz pljusa kao arijevska princeza, plavlja i nemilosrdnija od sjevernog neba. Zamišljam kako se nikada nećeš vratiti jer sam te jedino jučio odlaženju. I dok se iz dana u dan ne vraćaš, razmišljam kako se nikada nisam nadao sresti nekoga poput tebe. Kad sam te ipak upoznao, shvatio sam, to je jedina stvar koju sam sanjao. Moje su čežnje otrcane, jeftine. Ja nemam karijeru, čak ni ambiciju ostati tvoj ili bilo čiji ljubavnik. Ne želim postati nitko koga bi netko poput tebe mogao ostaviti jedne kišne noći nalik ovoj u kojoj se spremam uništiti što sam sposoban zapisati u sviju vjetra koji treba prigušiti moju nesposobnost da glumim kako sam iznad svega, kako se ne plašim tišine i svega što dolazi poslije tebe. Bila je to pjesma Najplavlje oči. Nedavno mostarskom književnom portalu strane.ba objavljena je pjesma François Hardy na Starom mostu. Ja naravno ne znam francuski i nikada nisam naučio ispravno izgovarati François Hardy. Možda je tako najbolje onda i govoriti. Ali možda sam da i ne trebam čuditi što neka strankinja možda nije razumjela o čemu se tu radi i o kojoj osobi zapravo govori. François Hardy na Starom mostu. Opasno je voljeti sve ljude, neke zato što su lijepi, neke zato što im ne smeta, neke zato što im je potrebno. Opasno se zaljubiti u nečije pjege, grudi, noge ili pogled. Opasno je izabrati stranu u miru. Glupo ne primijetiti osmijeh, naročito ako se netko smije očima. Gluplje je ne uzvratiti, ubrzati korak po skliskom kamenu. Glupo je toliko riskirati, poderana koljena i slomljeno srce, radosno prihvatiti sva ta obećanja. Opasno je prići nepoznatoj osobi, nepokolebljivu uvjerenju da to ljubav tvog života prislanja bradu na ogradu mosta i čeznutljivo gleda rasplesanu rijeku, osjetiš u trbuhu i ruke ti drhte. Glupo je tako pred svima nesigurnim glasom izgovoriti, ličiš mi na François Hardy. Sažaljivo te odmjeri i ustukne, ne zna o kome govoriš i tako te po prvi put iznevjeri, a znao si da je opasno i glupo. Opasnije je tada odustati, čudima treba pružiti šansu da se dogode, neaktiviranih je čuda pod zemljom više nego mina. Opasnije je na njih naletiti, opasno je petljati s tajnama,
glupo zbog nelagode prasnuti u smijeh. Opasno je zato skočiti s mosta, opasnije ne učiniti ništa od toga. Bila je to pjesma François Hardy na starom mostu. Ja ću zapaliti novu cigaretu i nadam se da će mi glas, što više govorim, sve više dolaziti sebi i da ćete mi oprostiti ovih par zamuckivanja koje sam imao. Čitam naime sa tableta, što mi stvarno nije običaj. Nisam stigao otisnuti nove pjesme na papir, pa ih čitam sa tableta, ovako kako bi sve bilo suvremeno. Kao i rasvjetni sustav koji sam postavio oko sebe, a vi ga ne možete vidjeti. Vjerujte mi, na veliku sreću ljudi koji se bave tehnikom u ovom projektu, dok bi vas, koji ste publika svega ovoga, moja rasvjetna tijela i stanje u koje sam ih postavio, sigurno nasmijala. Uzdravljam, nazdravljam vodom. Spremio sam čak motane cigarete. Vidite. Kako ne bih još gubio vrijeme na to i patio vas i motanjem cigareta dok pričam nekakve gluposti, a sve kako bih popunio vrijeme, kao recimo evo zarez sada. Nakon pjesme François Hardy na starom mostu, koju možete još uvijek pronaći na mostarskom portalu strane ba i vidjeti kako zapravo zvuči, s obzirom da možda niste zadovoljni načinom koji sam je ja interpretirao, a ja ću preći na narednu pjesmu. Sve ove kratke pjesme, ako zapravo nisu kratke, su uvertira u neke nove poeme koje sam napisao i koje mi jako puno znače u životu i koje su poeme o nekakvim ključnim, prijelomnim trenucima mog života. Ispostavilo se da sam i pisao, da se te stvari događale i u nekim prijelomnim trenucima za svijet, kao što je početak ove nesretne pandemije, ali nećemo o tome. Gdje god mimo ovog virtualnog prostora kliknete, vjerojatno ćete čitati o koroni, virusu, COVID-19, koji je za sada učinio to samo da nestane svijet u kojem smo živjeli, a još uvijek ne znamo kakav će biti svijet kada pandemija prođe. No bez obzira kakav god da bude, ja ću vam pročitati pjesmu koja je referenca na jedan improvizirani film koji su za potrebe prvog ili drugog Beogradskog festa radili Miloš Forman i još par naših redatelja kao neku vrstu rezultata njihove radionice, njihovog susreta tada na festu, kad su iz ove perspektive gledano, bez obzira na eto, priča se danas, strašnu cenzuru u komunističkom, odnosno socijalističkom sustavu u Jugoslaviji. Pogledajte film, mislim da ga možete naći bilo gdje na internetu. Na tim bilo gdje, ne baš bilo gdje, ali na stranicama koje streamaju besplatna videa. Uglavnom, film se zove Nedostaje mi Sonja Heni. I njom želim reći da bez obzira kakav svijet nastupi nakon ove pandemije, meni se nije sviđao ni onaj koji je bio prije te pandemije. Sviđalo mi se jedino onaj svijet kad sam ja bio jako mali i potpuno bezbrižan. I to nema veze sa političkim sustavom, ima samo veze s tim da mene nije bilo briga za velike teme i o tome kako je postavljen svijet.
Zato danas, kad se brinem oko toga, imam problema da napravim bilo kakvu projekciju budućnosti, jer kad vam se dogodi u životu, jedan put da vam svijet naprosto nestane sa lica zemlje, jedan način življenja da potpuno nestane, da se stvari okrenu na glavce, da susjedi jedan dan dođu po šećer kod svojih susjeda, naredni dan dođu s puškom i odvedu ih u logor i takve stvari. Znači, svijet se promijenio skroz na glavce u jednom jako groznom maniru. Onda smo ispljunuti u svijet u kojem se nismo snašli ni kao pojedinci, ni kao društva. A evo, proljeće 2020. godine, još jedno prelomno proljeće za sve ljude, a pogotovo za čovječanstvo kao nešto što masu ljudi zapravo za sada nepovezano u neko veliko globalno društvo u pravom smislu, pomelo je sve što je itko ikada znao o svijetu i o načinu na koji se kroz taj svijet može čovjek probiti, odnosno o načinima života. Pjesma Nedostaje mi Sonja Henie. Tko je Sonja Henie? Možete također pronaći na internetskim tražilicama. Piše se Sonja, kao S-O-N-J-A, Henie, H-E-N-I-E. Tražim da budete aktivni. Ovo je interaktivna poezija, kako bih vam rekao. I vi sudjelujete u pronalaženju značenja ukoliko želite uopće doći do njih. Nada se da sam do sada uvježbao svoj glas da ne drhturi i da glatko teče kroz ovu pjesmu. Nedostaje mi Sonja Henie, nedostaju mi mnogi koje nikada nisam upoznao. Njihovi slatki glasovi lebde na starim snimkama, njihova nasmijana lica s crno-bijelih fotografija rugaju se budućnosti na koju smo osuđeni. Nedostaju mi njihovi diktatori, naši pokolji nemaju stila, našim teritorijalnim pretenzijama manjka grandioznosti. Naši su ratovi neobjavljeni, naš mir je sit i preventivno naoružan. Nedostaje mi Sonja Henie, njeno tijelo, jedro kao ručna bomba, zauvijek na nekom norveškom obronku možda bi donijelo neočekivan obrat u ovo što nazivamo zabavom. Mi plešemo zasebno i svatko plaća svoje piće. Konobari se oglušuju o narudžbe zadobljeni u društvene mreže. Glazba je preglasna, zavodnici, sline, jeftin humor kao umornim ušima. Ljubavnici stoje nijemi, kao da poziraju za obiteljsku grobnicu, supružnici čekaju dadiljin poziv, buntovnici nad stol dižu ruke od revolucije, čaše se susreću u zraku, piće kaplje u pepeljaru. Tim se lijepi za kožu kao neželjen poljubac, toalet je poplavljen, ali svi u tome znaju plivati, sve se događa noću, samo nema zanosnih obećanja, niti ikakvih tajni među nama. Više nitko ne pleše poput Sonje Henie i ne drži cigaretu kao Dean Martin. Naše su loše navike bežično povezane s poreznim uredom. Na usrulom peronu beskućnici prebrojavaju sitan novac, psuju sebi u bradu, ispraćaju prezrivim pogledom, kako pripito dotjerujemo noćašnje utjehe, mahanjem zaustavljamo taksi i poput utvara odlazimo u zagrebačku maglu naših života. Bila to pjesma Nedostaje mi Sonja Henie. Već sada znam da je to pjesma o svijetu koji će nam nedostajati, iako sam se žalio na zabave koje su mu prethodile. Ja sam žalio za nekim starim vremenima, gdje mi se čini da su ljudi imali više stila, jasnije ideale,
i da su znali prije svega kuda to žele stići u budućnosti i kako to žele napraviti. To je pitanje stila, kako nešto želite napraviti. Sljedeća pjesma koju ću pročitati, opet sad, sukladno vremenima u kojima živimo, zove se Teorija zavjere. Naravno, moja teorija zavjere nema baš puno veze sa teorijama zavjere koje se šire bespućima virtualnog prostora, pa i kafanskim druženjima, naravno uz ovu obaveznu distancu. Te priče se vjerojatno pričaju na klupama u parku. Ljudi današnji, kada žele pokazati da su inteligentni, da su pametni, promućurni, da shvataju kako funkcionira ovaj veliki zli svijet, skloni su radije pričati teorije zavjere, koji su također samo površno načuli negdje usput ili o kojima su pročitali naslov i lid u nekakvim novinama, ali moja teorija zavjere vezana je za jednu jedinu stvar do koje je meni stalo u životu i za možda jednu jedinu stvar koju, o kojoj trebamo brinuti u životu, jer kad bi tome bilo tako, kad bismo stvarno svi težili isključivo tome da se zaljubimo, da se uvijek osjećamo zaljubljeno i da živimo tako što posvećeno volimo ljude u koje smo se zaljubili, mislim da bismo živjeli u prekrasnom svijetu. Jer inače, ljubavi koje objavimo, koje su zvanične, svi mi znamo da zapravo ne znamo što se događa u stanovima, iza vrata i u što se pretvaraju, kakve vrste pakla se znaju sve pretvoriti, kakve vrste pakla se znaju pretvoriti brakovi i veze između ljudi. Teorija zavjere. Naredni redovi ne sadrže ništa uzvišeno. Pišem jer želim što više svjedoka, iako nijedan sud neće ni razmotriti naš slučaj. Želim da mi vratiš bezbrižnost koja te oslobodila, a mene dovela na rub okoštavanja, polako me pretvarajući u plehnatog pijetla koji se bori s nesanicom. Izdaja ne ostavlja krvavi trag, vlastitu sramotu podastirem umjesto mrljane odjeće. Priznajem da sam te doveo na vlast, radi u korist tvoje diktature, pisao stihove koji su popravljali čak i greške tvojih frizera, ali budući ostavljen kivan na nasljednike koje si za mene odabrala, želim te predati na brigu onima koji su od početka sumnjali u tvoje namjere. Računam s njihovim porazima i slabostima na koje muškarcima odričeš pravo, a da nismo vrijedni žaljena, nijedna vojska ne bi postojala, ne bih se ni ja ovako javno razotkrio, jadikovao protiv tvoje vladavine, zahtijevajući da mi vratiš kutiju s trikovima koji su te zaveli. Trebam svoju radost za nova poniženja. Opet se nadam da ćete mi oprostiti malo zamuckivanje. Po prvi put glasno čitam nove pjesme i zbog toga još uvijek ni sam ne znam njihovu unutarnju glazbu pretvoriti u govorni jezik, da tako kažem. Ja sam dobio zamolbu da pošaljem video koji će trajati svega pola sata, ali sada gledam na kameru i vidim da već 35 minuta pričam i zato ću sada stvarno, ovo nije ništa izrežirano, iako se može činiti da se netko ovako grupirat,
može isključivo ukoliko je to grupiranje isplanirao. No, isplaniran je samo uvodni tekst koji sam pročitao i ove pjesme, sve drugo što vam govorim, govorim zato što imam potrebu. Zašto imam tu potrebu? Pa zato što mi je žao da se nismo susreli uživo. Zbog toga što ne znam kad ćemo se susresti uživo. Kad ćemo moći putovati i kad ćemo se opet moći susretati, kad ćemo moći uopće organizirati nekakve skupove gdje ćemo čitati poeziju ili samo piti pivo, rakiju, koktele, družiti se i pričati, recimo, za šankom. Slušati konobarovu životnu priču ili pijani maltretirati konobara našom životnom pričom. Kako to već ide? Kažem vam, ako već niste, uskoro ćete početi žaliti za nesavršenim svijetom iz kojeg još ništa nije nastalo. Sljedeća pjesma koju ću pročitati zove se Ozon. Neću ništa posebno reći o njoj. Znam da sam je napisao nakon što sam se vozio biciklom kroz Zagreb proljetost u vrijeme onog prvog karantena. I moj prijatelj je ozlijedio nogu, pa sam te večeri krenuo da mu odnesem nekakvu hranu, nekakav obrok i sjeo sam na biciklo. Prvo sam morao sačekati da prestane kiša i u jednom trenutku zemlja je zamirisala tako poznato, kao zamirisala je zapravo na moje djetinjstvo, na to kako su znale mirisati mostarske ulice nakon iznenadnih proljetnih i ljetnih pljuskova. Tako miriše ozon. Valjda, zato se pjesma i zove ozon. Želim da ovaj video bude objavljen sa svim greškama i zamuckivanjima koja sam snimio. Ne stidim se uopće toga jer ne želim da bilo što vezano uz ovo bude u bilo kojem tehničkom smislu savršeno jer na taj način izražavam prosvjed. Unaprijed izražavam prosvjed protiv sigurno još groznijeg svijeta u koji ćemo biti ispljunuti jednom kad prođe ova nesretna pandemija koja nije samo zavila mnoge ljude u crno, nego je izbrisala cijeli jedan svijet i način življenja u njemu. A ja ću i dalje opet iz prosvjeda izvučati i pisati staromodno kad mislim da za to ima potrebe kako bih naglasio neke stvari koje mislim da nedostaju svijetu, a kako bi on bio bolji. Kad nakon kratke ljetne kiše zamiriše zemlja, i rumen se suton probije kroz oblake kao ljubavnik kroz gužvanu posteljinu, udahnuću duboko tu iznenadnu uspomenu i zapisati nešto o tvojoj otmjenosti koja me upropastila za revoluciju u jeziku i učinila nesposobnim za bilo kakve pregovore. Kada nakon kratke ljetne kiše zamiriše zemlja, u meni se neće srušiti mostovi i ja ću preći rijeku i svi će pomisliti kako ti se vraćam, ali davno sam isplanirao neke druge poraze, ne očekujući medalju za hrabrost i svakog te dana uporno zaboravljam i već sam te toliko puno zaboravio u drugim tijelima pored kojih sam prelazio istu ovu pobunjenu vodu da te već dugo nikome nisam ni spomenuo, još te jedino moguće prepoznati u načinu na koji napuštam započete poslove, mijenjam adrese i razvrgavam tuđe zaruke. Kad nakon kratke ljetne kiše zamiriše zemlja, nikad mi ništa na ovom svijetu ne ostane isto,
Ja tek nalikujem na muškarca za čijim lažljivim glasom si otišla po slabašno svjetlo njegove cigarete, dok je vrijedno smišljao nove načine dezertiranja iz vječnog rata među ljubavnicima, a što se izvrgnulo tek u popis njegovih nedjela. Kad nakon kratke ljetne kiše zamiriše zemlja i u meni iznenada ugasnu veliki planovi, izgledat ću kao đavo u jeftinom odijelu skrojenom za sredovječne dječake i tu skromnu prigodu u kojoj ću odlutati prema pjesmi, ako igdje začujem pjesmu ili neki drugi oblik prosvjeda protiv himni koje sam pjevao u ime jedne drevne zablude koja nam je slomila srca i pokrenula vojske gubitnika. Bila je to pjesma Ozon, čiju jednu interpretaciju također možete naći na čuvenijem stream servisu na svijetu. Posle pjesme Ozon pročitat ću vam pjesmu Uspavanka. Sobi mirišu prvi dani svibnja, bdijem nad tvojim tijelom, koža ti glatka poput jezera, sjetno joj nebo poklanja mir. Kosa ti dodiruje obraze, usne su rastvorene, dišeš kao šalica toplog čaja, sanjaš kako lebdiš nježnom zemljom. Neću te buditi, niti pozdraviti blagim poljupcem, upamtit ću pjege oko tvog nosa i tiho se iskrasti iz tvojih planova. Lijepo, spavaj, malena. Razoružan svojim priznanjima znam, do smrti ću i starih pjesama bezuspješno izrazivati tvoje lice, zaključit ću kroniku našeg zajedništva, iznijeti iz stana svoje pokolje, ostaću beznadežan slučaj, otići spokojno i opet pustiti zvjezdoznancima da me poduče šarlatanstvo. Jedna pjesma o odlasku, jedna pjesma o slamanju i nestajanju jednog mikrokozmosa, a kad se mali intimni mikrokozmos poremeti, ja sam uvjeren, poremeti se nešto i u cijelom kozmosu, jer još uvijek romantično vjerujem u znanstvene teorije i kao jedinu utjehu, jedino što me tješi u onom najvećem ljudskom osnovnom strahu, strahu od smrti, jedino što me zna utješiti, pa čak do razine da postanem instantno bezbrižan, jeste znanstvena činjenica koja govori u prilog jedinstvu svega što postoji u kozmosu. Ne samo jedinstvo među ljudima, nego jedinstvo između ljudi i životinja, između ljudi i kamena, između ljudi i drveta, između ljudi i zvijezde, između ljudi i zraka, između ljudi i mjeseca, između ljudi i planetarnih satelita, između ljudi i cijele mliječne staze. Mi smo samo jedan mali dio, zrnce prašine u jednoj velikoj, ko zna koliko godina dugačkoj, kozmičkoj oluji, kojoj sada sudjelujemo, samo možemo osjetiti jako mali raspon stvari, zbog toga ne osjećamo intuitivno ništa
od toga. Zato bismo ponekad trebali obratiti pažnju isto na naše rođake, životinje ili insekte koji nisu na uštrb ovoga što mi nazivamo razumom izgubili osjećaj za jedinstvo u svemiru i vrlo im je jasno, vrlo su im jasne fizičke zakonitosti i oni ih poštuju iako zapravo ne znaju ništa o fizici. Oni je znaju, oni se rode sa tim saznanjem za razliku od ljudi koji pokušavaju da odbiju neke tako proste činjenice koje su utješne, jer po meni ja volim pričati o Bogu. Ja jesam religiozan na nekakav način, međutim mislim da bi netko tko je u ovom konvencionalnom građanskom smislu religiozan bi se zaprepastio kad bih ja ispričao svoju priču biti o svojoj vlastitoj religioznosti. Nakon pjesme Uspavanka, još jedna pjesma, naravno, iz zbirke koja će izaći narednog proljeća, ako narednog proljeća uopće budu izlazile zbirke pjesama, više igdje na svijetu, ako bude postojala poezija, ako budemo postojali mi, ako se sve ne pretvori u samo gomilu računalnih i drugih virusa koji će zapravo upravljati svijetom umjesto nas, na što nismo računali, jer kao ne može, roboti će ostvariti pobunu jednog dana, pa će preuzeti svijet od nas. Doći će vanzemaljci kad skuže da smo previše tehnološki napredovali, pa prije što mi napadnemo njihov veličanstveni planet, oni će doći i zauzet će planetu Zemlju, što se naravno nikad neće dogoditi. Mi smo toliko jadni na neki način, ovo nam je veliki nauk, sve što se događa, da smo malo previše zabrazdili u to da smo najposebnija bića na svijetu, a život uopće kao bilo kakav život, život ptice, život insekta, bilo čega, život je čudo, nevjerojatna pojava. Svi ti životi. Ljudski nije ništa čudesniji od života insekta. I mi smo jedno s njima. Kao što smo jedno i sa ugljikom u atmosferi oko našeg najdržeg satelita Mjeseca. Nevjerojatno je koliko nesuvislih gluposti lupeta. Sad je već svanulo. I ovo što gledate je posljedica mog pokušaja da stvorim savršene uvjete za snimanje jednog profesionalnog video uratka, od kojeg sam na koncu rezignirano odustao i sada bez ikakvog reda, bez vremenskih ograničenja, bez ponavljanja stihova u kojima sam zamuskivao ili ih pogrešno pročitao. Imate to što imate i ja vam se divim ako i dalje još uvijek ovo gledate, makar vjerujem da bi vas mogli i nasmijati, da je donekle sve ovo jedna velika komedija. Pa zapravo jeste komično, ljudi su komični. I trebali se prestati shvatati toliko ozbiljno. To što se shvataju ozbiljno, to dovodi do toga da su onda jako uvrijedljivi, da pomisle da nitko ne smije da im obrati pažnju ni na što, i onda su spremni agresivno reagirati i govoriti kako je to grozno to što taj čovjek priča, taj čovjek nas vrijeđa. Naš život nije isto što je život ptica ili život emua ili život žirafe. Naš život je od Boga. A ovo drugo je sve stvoreno samo da bismo klali i pekli i hranili se.
Pa i ljudi su stvoreni za to. Kaj ne? Kakvi smo, ne bi me uopće začudilo da jako brzo, pa recimo kažemo, pa da šta, kanibalizam je okej, okay, ko jači tlači i tako to. Pa kad je već tako, ko jači tlači, onaj, ajmo onda napraviti otvoreni lov dok se ne istrebimo u potpunosti, bar ćemo pomoći ostatku živog i neživog svijeta na našem planetu, a i u cijelom kozmosu. Ja kad radim, jako volim slušati rubno, onako patetičnu, klasičnu glazbu. Nakon pjesme Uspavanka, pročitat ću vam pjesmu Frederik je izdajica. Frederik je, Frederik ili Freddy. Naravno je Frederik Chopin, koji jako, jako često slušam dok radim ili dok se pripremam da radim, iako to je naravno dio procesa rada. Volim slušati Chopinova nokturna jako. I sve to me nalik patetične komade, klasične glazbe u kojima obično dominira klavir. I ne znam zašto sam krenuo u tu priču, da eto, pomenuši Frederika, htio sam reći o kojem se Frederiku radi. Frederiku Chopinu, koji je to jedan od, on i njegova glazba su ključni akteri pjesme koje ću vam pročitati. Kad začuje proljetni valcer, ona neprimjetno napusti stan. Vjeruje klaviru kada svira, kako tada odlutam ka nekoj davnoj propasti u kakvu pretvorim svaku ženu koju sam molio, uči me neprolaznoj ljubavi. Kad glazba preuzme kontrolu nad vremenom, ni njezini ključevi ne zazveckaju, kao da nikada nije ušetala u dim u kojem sam krio zaboravljene lekcije, a pričao staloženo kao da čitam iz knjiga, u kojoj su označile za vječnost važna mjesta, opise svojih lica i svoje imena. Nisam lagao kad sam rekao da volim, tek obećao sam da ću se truditi da naučim u staromodnoj udobnosti valcera u popodne doputuju lijepa lica koja već dugo slavim u njenom, pa može s izvjesnom lakoćom koju od njih usvojila baš njima prepustiti svoje mjesto, ostaviti me u daljinu zamišljenog, vratiti se tek kada se sjetim da su me s njom i one napustile. Samo da jednom ostane dok svira proljetni valcer, sve njih bi mogao imati. Voljeti je kako nikada nisam, kako samo nju mogu, kako jedino znam, divlje i tužno, kao dječak ljubavnik i mrtvac mrtvi, kao radnik i danguba, svim ludim načinima što su joj poklonile vježbajući moju žudnju za njezino tijelo, na čemu im zahvali valcerom koji pustim u sunce i samoćom koja me još uvijek gura pod čizme njihovog milosrđa, pod tijela koja su raspirivala moje, koja ne smijem zaboraviti, koja neplesnim valcerom prizivam kako bih nju znao osloviti, tako da sve one znaju da su ona i da svi skupa živimo složno. Bila je to pjesma o tome kako me glazba koju slušam razotkrije u tom trenutku potpuno emotivno pred osobom s kojom živim i koju volim. Nakon pjesme Frederik je izdajica, pročitaću vam pjesmu koja se zove Kiša nije ništa pokvarila. Neću vam se ispričavati za ovo nonšalantno ponašanje i apsolutno nevođenje nikakvog računa o tome kako će biti kvaliteta ovog snimka.
Nadam se da provodite ugodno vrijeme sa mnom. Ja bih jako volio kad bi sad mogli razgovarati. Recimo da je ovo zapravo neka vrsta, kako se to sad zove, ono Zoom konferencije. Kao da imamo tu neku varijantu susreta. Ali to je bila jedna od ideja i negodovao sam zbog nje. Ne iz razloga što ne želim interakciju, nego baš iz razloga što ukoliko ne napravimo tehnički savršeno ovakve stvari, da se suočimo s tim u kakvom ćemo svijetu živjeti. Evo recimo ja sad gledam sebe na ekranu kako se obraćam nekome. Kome? Trenutačno mene nitko živ ne sluša. Kad bi zatekli čovjeka u situaciju u kojoj se ja trenutno nalazim samo prije 15-20 godina, vjerojatno bi nazvali hitnu pomoć koja bi ubrzo došla i čovjeka koji eto priča sam sa sobom ili u nekakvu kameru kao da sjedi preko puta nekoga i živo s njim razgovara. Takva osoba nema šta drugo raditi nego malo da ide na nekakve sedative u bijele sobe sa svojim kolegama, tamo gdje na prozorima postoje rešetke kako ne biste mogli plašiti pošteni radni narod time što idete okolo, pričate sami sa sobom, pa još i svako malo pročitate neku pjesmu. A pjesma koju ću čitati sada posvećena je nekome. Naredne tri pjesme sam posvetio nekome. Pjesmu Kiša nije ništa pokvarila posvećujem Maji. Vozili smo bicikla, pod kotačima se završavalo proljeće, prolaznici su hodali s blaženom besciljnošću, djelovali su neobično srdačno, ništa nismo kupili, a sve se činilo na mjestu. Sunce ispuhivalo toplinu kao starac poslije dobrog ručka, nebo je bilo beskrajne boje od koje nas je dijelio tek jedan oblak iz kojeg je počela sipiti kiša. Kapi su nas škakljale po tjemenu. Pogledao sam te i rekao da te volim nakon dugo vremena. Prva od tri posvećene pjesme bile posvećena Maji. Zove se Kiša nije ništa pokvarila. Druga pjesma zove se Heretik za ognjenku. Dakle, Heretik za ognjenku. Ljeto se ne prikrada kao nekad. Uopće, sve je neobičajno, obično. Nekad sam volio iznenađenja, pogotovo ona koja bi značila izostanak iz škole, pa makar pod temperaturom ležao ispod vunenog pokrivača. Tad su mi donosili koliko god mogu pojesti čokoladnih jaja koja su legla sitne igračke oko mog uzglavlja. Na jednak način sam volio ljeto. Kasnije sam shvatio da je ljeto dio prevare kojim su nas odrasli namamili da servisiramo davno odmetnuti samodovoljni svijet običaja koji imaju odobrovoljiti usud. A sljedovanje svakomu naprijed pisano, mrkva je sirotinska, batina gospodska, ljeto je i dalje tu, ali bezbrižnost ostavljena na ulaznim vratima samostalnosti, što znači kupiti gotov turistički aranžman, propisanu avanturu o kojoj smo sanjali. Ljeto je sad strašno ozbiljna stvar,
valja ga iskoristiti dok traje, kao da neće doći naredne godine, kao da netko zna više od nas i ne želi to podijeliti s nama, kao da me opet hoće natjerati da konačno shvatim kako starim, kako je ljeto izvjesno, kako je more slano izvjesno, kako je izvjesna izvjesnost svega i svačega, kako je sve bilo za moje dobro, kako je sve bilo da bi se privikao na to da sam samo ja neizvjestan. U cijeloj priči oko godišnjih doba i stvari do kojih mi je stalo na drugačije neozbiljne načine, samo sam ja neizvjestan. A to ništa ne pomaže, pa ću se dalje duriti i ujutro organizirati prosvjedni duričak s tvrdo kuhanim rječnicima, sabotirat ću sistem mjerenja vremena, svakodnevno pomjerati sat na ljetno računanje, dok planetom ne zavlada vječno ljeto, makar postao predmet sustavnog podsmijeha. To je jedino što treba znati o komediji koju reklamiram kao poeziju i posljedicu raspuštenosti, a što će reći posljedicu života na raspustu. Jedina dobra stvar sa svijetom, jedina dobra stvar sa starenjem, jeste to što nema škole. Bila je to pjesma Heretik, koja je posvećena mojoj dragoj prijateljici Ognjenki Lakičević. Jedna dugačka poema, jedna od pjesama koja mi jako puno znače, pjesama o kojoj sam stavio pa gotovo sve dileme o onaj s kojima se borim u svom životu, a dileme su uvijek iste, samo naše iskustvo je drugačije, pa im različito pristupa. I onaj, naše iskustvo nas ne dovodi do gotovih definicija i do gotovih stvari. Naše iskustvo samo dodaje različitim značenjima jedne te iste stvari, jednog te istog odnosa i tako dalje i tako dalje. Ljudi nisu nikad dovršena priča, pa niti jedan pojedinac. To se može ostvariti kroz nekakav posao, kroz karijeru. Može ostvariti iznimno sretan i intimni odnos. Ima ljudi koji žive i u sretnim brakovima, nećete vjerovati. Iako je to bilo teško pomisliti, vjerovati stvari u to u onom svijetu koji je nestao sa koronavirusom, ključna stvar, je da smo mi nedovršeni. A problem sa svijetom jeste to što priča o čovjeku nedovršen. Generacija nakon generacije nastavlja nekakvu priču. Ta priča o ljudskom rodu, nadam se, neće nikada biti ispričana. Jer ako dođemo do točke, to znači da čovječanstva više neće biti. I ovo sve što se događa je možda izvrsno upozorenje ljudima da se posvete ispravnom odrađivanju ovog dijela koji je njih generacijski zapao, da priču o čudu ljudskog života prenesu u nekakvu budućnost, kakva god ona bila. Dok god postoji, postoji i vjera i nada da će stvari biti drugačije, da će jednog dana možda na ovoj planeti živjeti nekakvi zadovoljni ljudi. A svijet kvare, vraćaju ga unatrag, uništavaju, ubijaju druge ljude, rade masakre na žive, ubijaju gomile slonova samo radi komada kljove, rade razne gadosti. Oni ljudi, sjetite se samo dobro ko je u povijesti imao konačno rješenje, ko je imao odgovor na sve. I to će vam
reći kakvi ljudi znaju, samo oni znaju kako treba živjeti, kako svijet treba izgledati, kako treba budu međuljudski odnosi. Najveći zlikovci u povijesti su bili ti koji su htjeli da uspostave neko konačno rješenje na ovom svijetu i među ljudima. Nemojmo vjerovati takvima. Ni naši životi i mi sami nikad nismo u potpunosti dovršeni. Dok god imamo dileme, dok god ih razrađujemo, dok god našu priču dopunjujemo novim detaljima, to znači da smo živi. Isto tako je i sa ljudskim rodom. Tako da, nadam se da će umjesto straha od smrti ljudi nekad u budućnosti ponovno se podsjetiti čuda života i ljubav. Pjesma o novom pristupu, istim starim dilemama, zove se Danas nisam kući i nisu mi sve na broju. Rekli bi da je to dugačak naslova, zapravo nije koliko je dugačka pjesma. Ana, oprosti, neće ovo još dugo trajati, možda još nekih 2 sata. Šalim se, naravno. Još jedna pjesma i to je to. Neće to biti toliko dugo, samo 2 puta dulje nego što je predviđeno projekt. Danas nisam kući i nisu mi sve na broju. Nisam ovladao tehnikama opuštanja, imam svoje tajne, jagode umačem u šećer, neopterećen sam formama unutarnje ravnoteže, sjedim nepravilno i s cigaretom u ustima pišem autoportret. Ne trebam istočnjačku mudrost, niti podlježem zapadnom smislu za praktično, znojim se u drugačijim položajima, nitko me nije razbaštinio, niti učinio bogatim, ne gajim interes za manire visokog društva, koristim se vrlo starim telefonom, što je izvjesna prednost, jer me ne skandaliziraju neprovjerene glasine. Dobrovoljno sam predmet ismijavanja, ne posjedujem niti jednu krletku, ako dobro razmisliš, nikada nisam tražio ni da živimo zajedno. Nosim papirnate maramice, ne plujem na pločni, koristim javni prijevoz i stidim se u ime drugih, ne klečim u katedralama, ne ljubim ruke muškaraca koji me za vječni život žele opremiti oprostom. Nisam dobar u davanju intimnih savjeta i pri izboru namještaja, ne možeš me optužiti za lišavanje slobode, iskreno navijam da drugi osvoje utrku, postignu bolje rezultate i postanu modeli discipliniranog i odgovornog ponašanja. Tjednima nisam oprao bicikl, žena u kojoj sam se zaljubio odlučila je ostati s mužem i djecom, nisam osjetio potrebu da nešto poduzmem, nisam je pokušao odgovoriti. Poslao sam joj poruku na koju je zvratila uzdržanom čežnjom, pripremila je ručak, odvela djecu na trening, nisam zbio šale na njezin račun, pokazao sam joj tvoju fotografiju, zamislio kako se zaljubljete jedna u drugu i to je napisao. Više se nije javljala, a nije znala da ste me obje napustile. I sada voda teče kroz radijatore. U vazama osušene grančice ružmarina, ne dopada mi se knjiga koju sam počeo čitati. Donio sam oštru presudu dosadi u literaturi. Iako mi je nedostatak ambicije priskrbio vrlo nepristojan status, kažnjen sam tom nagradom za književnost iz nehata. Golub je sletio na prozorsku dasku, kratko se dosađivao i odletio u susjedstvo. Tamo se pale večernja svjetla i televizori. U trenutku slabosti tvoj izostanak, takve banalnosti učini čeznutljivima, ne osjećam se odgovornim za male poraze, ne pridajem značaj katastrofama, ne dotičem lampe, ne pokušavam osvjetliti niti uljepšati priču, na zidu držim portret starog židovskog pjesnika, naviknut je na tamu podstanarske sobe, predbacujem iz zagrljaje koji nisu donijeli utjehu, niti sam njima došao do prijelomnih otkrića zašto tu je žensko meso, zašto muško.
zašto će svačija djeca dobiti pripadajući datum smrti, slab miris hrane, dopire kroz ulazna vrata, ne bih mogao namirisati ako okljevaš pred zvonom, ne bi se nakon svega trebalo osjećati pozvanom ili kolutati očima na moj talent za pogrešne izbore riječi i trenutaka. S riječima je to dosta kompliciranije, ali svaki trenutak je dovoljno dobar za odustajanje. Neću zapaliti krevet koji pamti neke dramatične obrate, promijenit ću posteljinu i okrenuti ga prema prozoru. Uskoro će ljeto, slušat ćemo pijanu pjesmu s ulice, zreluće voće zauzeti tržnice i negdje ćemo se sresti, sakrićemo nelagodu, biti dobro jedno za drugo, nasmiješiti se, nestati u žamor i umor ljetnog dana. To što će biti jasnije od ovoga što se događa. Ne žalim, ako si razočarana novim stilom koji sa krišom vježbao iza linija tvoje obrane, na krivoj si adresi nisam se posvetio, njezi bonzai stabala, posuđe je čisto, knjige rastu u zidove, frižider se zatrese svakih pola sata, para se dugo zadržava u maloj kupaonici, jutra mirišu na kavu, večeri nedostatkom vremena, dvije, tri običajne radnje, ništa posebno, nisam tamo gdje si me zadnji put vidjela. Policija me ne traži, putne torbe su prazne, sva odjeća posložena, lice mi je svježe obrijano, prosjedi, zalisci, počešljani, ne možeš me zateći kako se naljevam rakijom, nećeš čuti tračeve kako slabažnjavam susjedstvo, gledajući pornografske snimke s pojačanim tonom. Na krivoj si strani moje sudbine, nisam kupio pištolj niti podlegao drogama ili gurao glavu kroz omču, opsjedao tvoje prijateljice na društvenim mrežama, nisam ih bez tebe pozivao u krevet, ne tražim ih u prepunim lokalima, ništa slično ne upražnjavam, nisam ispao kroz prozor i nemam možda ni udar, osim ako ovi simptomi ne ukazuju na suprotno. Bila to pjesma Noćas nisam kući i nisu mi sve na broju. Da, eto, onaj, sve pjesme koje sam čitao do sada, pročitat ću još jednu, onaj, da zaključim ovo moje pričanje sa samim sobom, za koje se nadam da će nekako dospjeti do vas, kogod vi bili, onaj, i nadam se da ćete, ne znam, ako ste možda psihologinja ili psiholog po struci, naći zanimljivim iz nekih razloga. Ako naprosto samo volite čitati knjige, čitati poeziju, nadam se da će i vama biti zanimljivo gledati i slušati ovaj video zbog pjesama koje sam čitao. Političkim analitičarima mogu biti interesantne moje para religiozne i para znanstvene pretpostavke i priče koje sam govorio između pjesama, što sam sve onaj činio kako bih sabotirao formu koju bismo kao trebali ispuniti po projektu. Onaj, jer sam htio biti iskren, jer sam htio biti u svom prirodnom i autobiografskom, da tako kažem, okruženju, kad sam već tako rekao u uvodu, što je jedna prilično nesretna kovanica, ali eto, može postati zabavna u budućnosti, jer ako se želite šaliti na moj račun, nema nikakvih problema, onaj, da pače. Onaj, uvijek mi je drago da se ljudi nasmiju. Pa makar razlog smijehu bilo i ovaj, moje izvrgavanje ruglu. Uglavnom se smijemo tako kad nekoga izvrgavamo ruglu. To je zato što smo ljudi, što imamo jedan smisao za humor, ali mislim, Bože moj. Onaj, bitno je da ga imamo i bitno je jako da se smijemo. Iako moje pjesme mogu zvučati tužno, one tako zvuče samo zato što se bore sa tugom
i svijetom koja vlada ovim svijetom, bore se sa kulturom smrti u kojoj živimo. I opet ću izraziti nadu da ćemo živjeti u istinski živom svijetu, među istinski živim ljudima koji se raduju životu, koji ne mrze ni sebe ni druge. Da, užasno je teško živjeti među ljudima, užasno je teško živjeti na ovakvom planetu, pogotovo sa povješću kako ima ljudski rod. Ali hajde da probamo zaboraviti sve to. Hajde da svaki dan bude novi početak. Hajde da ne kukamo kako smo traumatizirani odgojem, a jesmo. Traumatizirani smo isključivo zato što svijet nije dobar i ništa od toga ne bi smio biti alibi za to da ga pokušamo učiniti boljim, pa eto makar onaj pričanje gluposti koje će nekoga nasmijati i mene što se tiče, ja sam već svijet učinio boljim ako ste se smijali na moj račun, ako su vam se svidjele moje pjesme, učinio sam svijet boljim jer ste uživali u poeziji. Ako sam tu i tamo rekao nešto s čime se slažete, onda sam pomogao da bar na trenutak svi mi zajedno pobjedimo samoću koja prijeti ugušiti životinjsku vrstu koja ima preko 7 milijardi. Zamislite, 7 milijardi ljudi na svijetu, a duplo više samoća. Jer svi su ljudi na jedan način samotni među drugim ljudima, a na drugi način samotni kada su fizički stvarno sami. E te samoće, te koje su pakao, te u koje tonemo, možemo pobijediti ako prestanemo lagati jedni drugima, ako budemo pošteni, ako budemo radili na našim odnosima, ako ne budemo dizali ruke od naših životnih ljubavi nakon prvog razočarenja na koje naiđemo. Male stvari koje će popraviti svijet. Znam da vjerojatno zvučim utopistički, zvučim vjerojatno i banalno, patetično svakako zvučim, ali to je samo zato što nas je teror kula učinio ne bezosjećajnima, nego je izmisao empatiju. Jer nije cool biti empatičan. Nije cool biti zabrinut za nekog drugog ili zbog nečega što slijedi. A uglavnom smo zabrinuti, jer bez obzira što imamo jezik, mi svi kao da pričamo različite potpuno jezike. Svatko priča svoj jezik, jer nitko nikoga ne razumije. Nerazumijevanje počinje od nezainteresiranosti i od neslušanja, ali i od različitih stupnjeva našeg razumijevanja tema o kojima pričam. Zato što se više ničemu ne posvećujemo i ne posvećujemo se jedni drugima, odustajemo nakon prve prepreke i prvog problema. I svijet postaje grobnica ljubavi, grobnica brakova i svega. Po čega ste ulazili u brak? Znate kako priča ide? Mogu vam je svatko to reći. Izašli ste iz njega zato što se niste htjeli truditi. Ok, nekad je stvar beznadežna. Ne može se drugčije. Da pače, vrlo često. Idemo dalje. Ali problem je u tome što i kad biramo da ostanemo s nekim, biramo da ostanemo na način da tu drugu osobu ucjenjujemo do kraja života. Emotivno. I onda mi se čini da je na svijetu toliko puno nesreće jer ljudi žive s ljudima s kojima više ne želi živjeti samo zbog nekakvih bolesnih društvenih normi i matrica.
I onda to nezadovoljstvo iz kuće iziđe na ulicu. Onda iz takvih brakova, iz takvih ljubavi muškarci jedva čekaju otići u rat, recimo. Zbog takvih odnosa žene pristaju na bolesne patrijarhalne matrice i bježe, ne znam, u samoću, u ribanja kupatila i kuhanja ručkova. Samo da bi pobjegli iz iste prostorije u kojoj se nalazi muškarac s kojim je u jednom trenutku slabosti izabrala živjeti. A zbog toga što nema gdje otići ili se strahuje, što će reći okruženje, ono ipak ostaje tu i naravno uzvraća isto tako bolesnim sredstvima svom partneru. I tako ona mučenja koja se dešavaju u logore, prvi najmanji logor zapravo je osnovna ćelija društva, to je brak. Jer puno je nesretnih brakova koji stvarno liče na neku vrstu logora koje su ljudi zatočili jedne druge, emotivno se ucijenjuju i na taj način muče, izlostavljaju. I onda nije ni čudo da kad dođe do neke ozbiljnije frhe, recimo između naroda, vrlo se lako organiziraju nekakvi prostori ograđeni žicom u kojoj ćemo mučiti druge. E pa, onako mogu samo nešto da poručim cijelom takvom svijetu i svima koji pristaju na takve matrice, nosite se u tri pičke materi. Eto, to je poruka politička koju imam da kažem ovog jutra, jer je već odavno svanulo, a ja ću pročitat posljednju pjesmu za večeras. Ona nije posljednja i neće biti posljednja u zbirci kada bude objavljena. Biće zadnja u ciklusu posvećenih pjesama. Čuli ste jednu pjesmu koju sam posvetio Maji, koja se zvala Kiša nije ništa pokvarila. Pjesmu Heretik posvećena Ognjenki Lakičević. A pjesmu Bezvremenje posvećujem mom prijatelju Bekim. Bezvremenje za Bekima. Imam 42 godine, dane u kojima me donji dio leđa boli manje nego inače smatram dobrima, povremeno se zabrinem za zdravlje, još uvijek mislim da sam dječak koji će jednom živjeti u Parizu, to će biti kada odrastem, živjeću pored mora i veći dio vremena provoditi na brodu. Svakodnevno ću kuhati ručkove za puno ljudi i organizirati piknik ispred Pompidu centra. Glasno ću dobacivati turistima kako ružna zgrada, kako veličanstveno grozna građevina, gotovo je žalim, ružna je kao čovjek kojim se vide svi organi. More će uvijek biti mirno i toplo, masline sočne i opore, vino će mirisati na ljekovite trave, razgovori biti prekidani grlenim smijehom, nikakav zavičaj neće kvariti putovanja, nećemo se nikada vraćati, bit ću čuven u svim pariškim barovima i sve će žene biti moje buduće ljubavi, starit ćemo dostojanstveno, jesti frišku ulovljenu ribu u skrovitim uvalama, vjetrovi će biti blagi, zauvijek ćemo sanjati ljepši svijet, nećemo raditi ništa drugo. Bila je to pjesma Bezvremenje posvećena mom prijatelju koji je preminuo ovog proljeća i otišao zajedno sa svijetom kojeg smo poznavali i kroz koji smo ludovali. Kao što sam zapisao i uvod još dok sam gajio pretenzije, odnosno dok sam imao pretenzije da snimimo jedan ozbiljan profesionalni video, na čega sam odustao, htijući da vas nasmijem, naljutim, zabrinem i tako dalje, ja sam napisao i ovako se to kaže, odjavu. Kad već radim
u emisiju u kojoj pričam sam sa sobom i osjećam se izrazito glupo, što vam moram napomenuti, ali bi se osjećao još gluplje da sam se trudio koristiti svim televizijskim trikovima koje onaj podrazumijeva produkcija ovakvih stvari. Kako se muti i svašta nešto. Biće ovo psihodelično iskustvo. Onaj, ukoliko ovaj video dođe do publike. Znači, nakon pjesme Bezvremenje napisao sam nekakav mali outro, da ga tako nazovem, ili na našem jeziku. Napisao sam odjavu ove emisije koje zove Marko Tomaš u dnevnom boravku priča gluposti i čita pjesmu. Već 3-4 mjeseca uglavnom snimam videa na kojima čitam svoju poeziju i još uvijek mi je čudno obraćati se publici, a ne vidjeti je pred sobom. Nadam se da će mi to i ostati čudno, da neću imati puno vremena i prigoda naviknuti se i da ćemo se uskoro sresti uživo. Sad, kad sam već rekao kako trebamo biti ne iskreni nego istiniti, onda vam moram priznati jednu stvar, stvarno moram priznati to najblaže. Sve lažem. Prelažem sve, lažem jednu stvar, eto, znači nisam potpuno iskren. Ima jedna užasno neprirodna stvar na ovoj snimci, osim toga što čitam ovaj odjavu. A to sam zapisao ovako, imam ipak nešto što je izrazito neprirodno na ovoj snimci. Naime, ja ne hodam po svom stanu u večernjim košuljama. Večernju košulju sam ipak obukao specijalno za vas, za publiku, da vam iskažem poštovanje, samo isključivo zbog toga, jer nekad nemate kako drugačije ljudima iskazati poštovanje, a kad treba ispoštovati neke društvene protokole. Bonton jeste izmišljen kako bismo pokazali poštovanje prema tuđem osobnom prostoru. Dok traje ovo sranje s pandemijom, nemojte nipošto držati društvenu distancu. Molim vas, nemojte držati društvenu distancu. Jer mi trebamo jedni druge sad, možda više nego ikad. Ali baš zbog toga što trebamo jedni drugi, što moramo voditi računa jednim drugima, držite fizičku, dakle tjelesnu distancu držite. Ne društvenu. Tjelesnu distancu držite pod obavezno. Čuvajte i sebe i druge. Volim vas i nadam se da se uskoro vidimo uživo. I zapamtite, ozbiljni ljudi upropastit će svijet. Iskreno vaš, Marko Tomaš. Vidite kako se to rimuje. Proizveden u Ljubljani, Socijalistička Republika Slovenija, Jugoslavija, 1978. godine. Rok trajanja nepoznat, rok uporabe neograničen. Puno pozdrava i nadam se da se vidimo uživo. I nadam se, ako niste uživali, da ste se bar nasmijali ili naljutili, da sam izazvao bilo kakvu emociju. Ponavljam opet, ne društvenu distancu, znači ne socijalnu distancu, nego fizičku distancu držite. Pazite se, što se bolje budemo pridržavali toga, prije ćemo se sresti uživo, a onda ću i ljepše vjerojatno čitati svoje pjesme, barem ove nove koje ću do tada izvježbati, a eto, ovo je bio jedan od treninga za to. Puno pozdrava, do skorog viđenja. Svako dobro vam želim.